Po kojem bi imenu novo stvorenje trebalo biti poznato? Sa jednog je stanovišta ovo neobično pitanje, čudno. Kada uzmemo u obzir da je crkva obećana Gospodinu, zaručena za njega kao zaručnica, izgleda neobičnim pitati koje će ona ime imati. Sigurno niti jedno drugo ime ne bi bilo prikladno za zaručnicu, osim imena zaručnika. I sama sugestija bilo kojeg drugog imena podrazumijeva pogrešno shvatanje odnosa koji postoji između Gospodina i njegovih posvećenih, udova njegovog tijela, nevjeste, janjetove žene. Biblijska imena čine se sasvim dovoljnima. Naprimjer, eklesija, to jest tijelo, Kristova crkva. Ako se želi daljnje imenovanje, Sveto pismo to zadovoljava u izrazu Kristova eklesija ili Kristova crkva, eklesija Božja ili crkva Božja, Rimljanima 16.16, dijela 20.28. Dva su imena sinonimna, zato što naš Gospodin i Otac imaju jedan interes za nas. Kao što je crkva tijelo Kristovo, kojemu je on glava, tako je cijela crkva glava i tijelo, društvo ili grupa ili očev pomazanik, kroz kojega mu je po volji ostvariti sva velika i predivna obilježja njegovog otkupiteljskog dijela, koje je već skicirano u neizmjerno velikim i dragocjenim obećanjima njegove riječi. Apostol nadalje razrađuje ime opisujući vjerne da su crkva živog Boga, kao da želi da na taj način stavi u kontrast tu crkvu ili tijelo ili narod kojemu je Krist glava sa drugim tijelima ili vjerskim sistemima koji ne priznaju ispravno pravog Boga, niti su priznati od pravog Boga kao njegova eklesija ili crkva. Težnja prema drugim imenima, osim onih koja su stavljena pred nas od Gospodina i apostola, bila je očita još od veoma ranog razdoblja. Kao što su neki skloni danas reći ja sam Luterov, ja sam Kalvinista, ja sam od Veslija ili ja sam od Noksa, a ipak svi tvrdeći da su od Krista, tako vidimo da je isti stav bio očitovan u ranoj crkvi, jer apostol nam skreće pažnju na tu činjenicu u svom pismu Korinčanima. Prva poslanica Korinčanima, 3. poglavlje, 4. do 6. redak. Frakcijski ili sektaški duh bio je izbio među korinskom braćom i kako nisu bili zadovoljni sa imenima Krista i Boga, tražili su dodati tima i bili su Paulinski kršćani i Petrovi kršćani i Apolonovi kršćani. Apostol pod nadahnućem ukorava taj duh i ističe da nije sveti duh taj, nego tjelesan, koji potiče na tu podjelu tijela i na slijeđenje jednog ili drugog od Gospodinovih slugu. Apostolovo obrazloženje se jednako uklapa i u današnju situaciju. Njegovo ispitivanje, je li Krist razdijeljen, znači postoji li mnoga tijela Kristova, postoji li mnogo Kristovih crkvi ili samo jedna? I ako je samo jedna, zašto bi trebala biti podijeljena? Tko je dakle Pavao? A tko je Apolon? Tko je Petar? Oni su bili samo sluge glave crkve, koje je on upotrijebio za blagoslov svog tijela, svoje eklesije. Da oni nisu bili spremni, on je mogao naći druge da naprave dijelo koje su oni učinili. Hvala prema tome i čast za koji god blagoslov što je došao kroz apostole pripada poglavito isključivo glavi crkve, koji je učinio tu pripremu za potrebe svog tijela.
To ne znači da mi ne priznajemo i ispravno poštujemo sve one koje Gospodin priznaje i iskazuje im čast, ali znači da ih mi ni u kojem smislu riječi ne priznajemo kao glave crkve, niti da dijelimo crkvu na sekte i stranke, sljedbenike različitih ljudi. U onoj mjeri u kojoj su apostoli ili bilo koji drugi sluge Gospodinovi bili korišteni od njega, to nije bilo da podijeli crkvu, nego da privuče članove zajedno, da ujedini različite posvećene vjernike još čvršće s jednom glavom, jednim Gospodinom kroz jednu vjeru i jedno krštenje. Što mislimo da bi apostol rekao da stoji danas s nama u tijelu i da svjedoči sadašnjoj podjeli na različite denominacije? Sigurno bi nam rekao da to naznačuje veću mjeru tjelesnosti, veću mjeru duha svijeta. To ne znači da su svi povezani sa tim sistemima tjelesni i skroz bez duha Gospodinovog. Međutim, to bi značilo da u onoj mjeri u kojoj mi imamo duh Gospodinov i u onoj mjeri u kojoj smo oslobođeni tjelesnog uma i njegovog vodstva i utjecaja, u tim se s razmjerima mi ne bi slagali sa podjelama koje vidimo oko nas, pod različitim sektaškim imenima. I u onoj mjeri u kojoj se Sveti Duh Gospodinov povećava i izobiluje u nama sve više i više, to će nas tim više učiniti nezadovoljnima sa bilo kojim drugim imenom osim imena našeg Gospodina, sve dok na kraju pod vodstvom duha ne dođemo do točke kada ćemo priznati samo jednu crkvu i jedno članstvo, naime crkvu prvorođenaca koji su zapisani u nebu, i jednu metodu uvođenja u tu crkvu, naime bivajući kršten u tijelo našeg Gospodara, njegovu eklesiju, i bivajući kršten u njegovu smrt, postajući tako ujedinjeni s njim i sa svim drugim članovima s jednim duhom. Nije na nama da mijenjamo cjelokupno mišljenje kršćanskog svijeta o toj temi. To je prevelika obaveza za bilo koje ljudsko biće. Na nama je da osobno budemo vjerni ženiku, jer svatko tko priziva Kristovo ime treba odstupiti od svakog bezakonja, od svega pogrešnog u pogledu svoje vlastite vjere, vladanja i običaja. Takvi neće htjeti biti poznati po nikojem drugom imenu osim ženikovoga. I upitani naći će užitak u posjedovanju njegovog imena i samo njegovog. Jedinog imena datog pod suncem ili među ljudima po kojemu se moramo spasiti. U poslušnosti duhu te istine, mi ćemo biti odvojeni od svih sektaških imena, isto tako kao i od svih sektaških institucija, kako bismo mogli stajati slobodnima u Gospodinu. To neće značiti da mi moramo odbaciti one koji imaju Gospodinov duh, a koji su i dalje povezani sa sektaškim sistemima. Mi, baš naprotiv, prepoznajemo da riječi našeg Gospodina izađite iz nje narode moj, da ne budete sudionici grijeha njezinih i da ne primate od njezinih pošasti, podrazumijevaju da su neki od njegovog naroda u Babilonu i da se prema tome trude pod zabludama što se tiče sektaških institucija i imena. Na nama je da pustimo da naše svjetlo svijetli i da prepustimo rezultate Gospodinu. Mi ne samo da ne odobravamo uzimanje bilo kojeg ljudskog imena, nego mi ne odobravamo bilo koje ime koje je ili bi moglo postati sektaškim ili partijskim imenom i tako odvojiti neke od Gospodinovog naroda od svih drugih koji su njegovi. Mi ćemo izbjegavati posebno korištenje naziva kršćanska crkva ili naziva crkva Božja, kako su ta imena upotrebljavana
da identificiraju konkretne vjere i zajednice među gospodinovim narodom. Umjesto toga koristimo i nazivamo se svim različitim biblijskim imenima učenici, crkva Božja, Kristova crkva, crkva živog Boga, Korinska crkva, crkva u Alegeniju itd. Mi ne možemo izbjeći činjenicu da će nas mnogi po tom pitanju krivo shvatiti. Niti bismo se trebali uvrijediti na njih ako do neke mjere oni primijene na nas neke naročite nazive, već kako je to uobičajeno među kršćanskim pukom. Naprimjer, mogu nas nazivati restitucionistima ili ljudima svanuća ili narod stražarske kule itd. Mi ne priznajemo niti jedno od tih imena do te mjere da ih primjenjujemo na sebe. Ipak duh krotkosti, strpljenja, mira i ljubavi iziskivao bi da se ne ljutimo što nas tako zovu, nego bi s ljubavlju pretpostavili da motiv nije bio loš ili u najmanju ruku zloban. I reagirali bismo na takva imena ljubazno, a ne borbeno, podrazumijevajući da mi razumijemo da se mislilo na nas i što je kraće i blaže moguće naznačili bismo da mi ne preferiramo priznavanje nikakvih sektaških ili partijskih imena, nego da zastupamo ime kršćanin u njegovom najširem i najpotpunijem smislu, čime nagovješćujemo da mi nemamo nijednu drugu glavu osim one našeg gospodina Isusa Krista. I da mi ne priznajemo niti jednu organizaciju osim one koju je on organizirao, jedine prave crkve živog Boga, eklesije ili tijela Kristovog, čija su imena na nebu. Treća studija. Poziv novog stvorenja. Uvod. Samo su izabrani pogodni. Kada je počeo poziv tog velikog spasenja? Poziv na pokajanje nije poziv u božansku prirodu. Židovski poziv. Evanđelski poziv. Zašto nisu pozvani mnogi veliki, mudri ili moćni? Premija uzvišenja na istinskoj poniznosti. Karakter uvjeta poziva. Svijet u milenijskom dobu neće biti pozvan, nego će mu biti zapovjeđeno. Vrijeme evanđelskog poziva ograničeno. Novo stvorenje pozvano ili privučeno od Oca. Krist naša mudrost. Krist naše opravdanje. Razlika između stvarnog i uračunatog opravdanja. Da li novo stvorenje treba opravdanje? Temelj opravdanja. Opravdanje drevnih dostojnika drugačije od našeg. Opravdanje milenijskog doba. Krist postao za nas posvećenjem. Posvećenje tijekom milenijskog doba. Dva različita posvećenja u levitskim praslikama. Nijedni nemaju nasljedstva u zemlji. Veliko mnoštvo. Posvećenje u dva dijela. Čovjekov dio. Božji dio. Iskustva se razlikuju ovisno o naravi. Posvećenje nije savršenstvo niti emocija, koji ozdravlja sve bolesti tvoje. Potreba za prijestoljem milosti. Kako se opravdanje stapa u posvećenje? Posvećenje nakon kraja uzvišenog poziva. Spasenje ili izbavljenje crkve. Prilika postati članovima novog stvorenja i da sudjeluju u njegovim mogućnostima, prednostima, blagoslovima i slavama nije bila ostavljena otvorenom svijetu čovječanstva općenito, nego samo klasi pozvanih. To je veoma izričito iznešeno u Svetom pismu. Izrael po tijelu bio je pozvan od gospodina biti njegovim posebnim narodom,
odvojenim od drugih naroda i nacija na zemlji. Kao što je napisano, samo vas sam poznao ili priznao od svih obitelji zemaljskih. Amos 3.2. Međutim, izraelski poziv nije bio uzvišeni poziv ili nebeski poziv. Ishodno tome, mi ne nalazimo nikakvo spominjanje nebeskih stvari u nijednom od obećanja koja se odnose na taj narod. Oni su bili pozvani u pripremno stanje koje je u konačnici pripremilo ostatak te nacije da primi i ima korist od uzvišenog poziva u veliko spasenje koje je najprije počeo govoriti Gospodin, a za nas su ga potvrdili oni koji su ga čuli. Hebrejima 2.3. Prema tome, uvjete uzvišenog ili nebeskog poziva ne treba tražiti u starom nego u novom zavjetu, iako sa očima našeg razumijevanja, otvorenima da razabiru dubine Božje, mi možemo vidjeti u njegovom ophođenju i providnostima s Izraelom po tijelu izvjesne tipološke pouke korisne za duhovno sjeme koje je bilo pozvano sa nebeskim pozivom. Zato što su, kao što nam apostol ističe, Izrael po tijelu i njegovi zakoni i Božje ophođenje s njima bili sjene ili praslike boljih stvari koje pripadaju onima koji su pozvani u članstvo u novo stvorenje.